Dobar vam dan. Na početku još jedne emisije na dnevnoj bazi. S novim tjednom stigle su nam i nove temperature zraka, ne tako povoljne. Doduše, nakon onog 12. iznimno toplog i prvog mjeseca, nekako mislim da nam je bilo vrijeme da osjetimo tu zimu, ali bolje puno od mene će to sve objasniti naša današnja gošća, Tea Blažević, N1 televizije. Dobar ti dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala na pozivu. Prošli put kad smo se čule, nekako smo zazivale tu takozvanu pravu zimu, kako bi mi rekli. Bili smo još uvijek samo u jednom rukavu koji nam je bio dovoljan, iako je bio kraj 12. mjeseca. Evo, sad smo je i dočekali. Pa tako je, sjećam se kad smo se prošli put čuli da smo pričali o tome kako je pretoplo počela nova godina. Tako smo ušli u siječanj mjesec. Evo, sad ne samo da smo dočekali zimu, nego su zapravo temperature i niže nego što bi zapravo trebale biti u ovo doba godine. Tako da smo od nekakvih temperatura koje su bile iznad prosjeka pali ispod prosjeka. Možemo reći da se nalazimo u prvom ovogodišnjem hladnom valu. Dakle, u prvom valu hladnoće ove zime, stoga su i meteorolozi Državnog hidrometeorološkog zavoda izdali i upozorenje upravo na ovaj hladni val, stavili su i tu i istaknuli, odnosno Dubrovačko područje. Kao što smo pričali prije razgovora, najveći problem je što puše bura. Što puše, dakle, jaka bura koja je na mjestima i jutros na Dubrovačkom području i olujne jakosti na udare. I ne samo da ona onda otežava na mjestima i promet, nego i pojačava taj dojam, odnosno osjet hladnoće. Tako da ove temperature koje nekako mi naglašavamo, meteorolozi su zapravo i niže zbog vjetra. Treba reći da veći dio ovog tjedna zapravo će se taj hladan zrak zadržavati nad našim područjem, s tim da će biti ugodnije u onom drugom dijelu tjedna, odnosno prema kraju tjedna, jer će ipak bura popuštati, tako da će onda svakako na suncu osobito biti ugodnije. E sad, to opet treba nekako uzeti s oprezom. Recimo, ovaj tjedan sunca će biti stvarno u izobilju, ja bih rekla, ali treba naglasiti da je to ono zubato sunce, odnosno da nekako da nas ne zavara, da se treba ipak unatoč suncu toplije odjenuti, jer su temperature, kao što sam rekla, ispod prosjeka za ovo doba godine. Što se Dubrovačkog područja tiče, mogu reći da će tijekom sutrašnjeg dana, dakle utorka, srijede, osobito ovaj prvi dio tjedna, nekako biti najhladnije i da će te temperature se spuštati do -2, -3 tijekom noći i ranih jutarnjih sati. A onda one maksimalne temperature ćemo imati recimo negdje oko 7-8 na Dubrovačkom području. Kažem, bit će suho, bit će sunca, ali evo, i još idućih dana otežavat će jaka bura pa i olujna na udare i onda ona, dakle, pojačava taj osjet hladnoće, odnosno upravo se zbog vjetra čini da je hladnije no što u istinu jest. Na početku odgovora si rekla da smo imali prvo iznad prosječne temperature, sad imamo ispod prosječne. Gdje nam je nestao prosjek? Pa evo da, ali evo ja opet slušam komentare. Jutros jedan gospodin na Twitteru piše, pa evo gdje vam je sad to vaše globalno zatopljenje. Opet ljudi ne shvaćaju da su i ti hladni prodori povezani s globalnim zatopljenjem. Dakle, da globalno zatopljenje ne znači da će svaki dan svugdje biti pretoplo. Od sad pa nadalje, postoji podatak koji kaže da je čak 83% hladnih prodora povezano upravo s čovjekovim utjecajem na klimu na Zemlji. Čini mi se nekako, dakle, u ovoj klimatskoj, cijeloj klimatskoj, klimatski kriznoj situaciji da se sve više gubi taj nekakav prosjek, nego samo idemo onako iz ekstrema u ekstrem. To je nešto što smo mi uvijek naglašavali da će doći, dakle, s klimatskim promjenama, da ćemo stalno, dakle, boriti s tim ekstremnim prilikama. Pa evo, tako je ispalo da smo mi zapravo od, sjećam se početka siječnja, ako ste zaboravili ono prvih dana mjeseca siječnja, da su se rušili temperaturni rekordi ne samo kod nas, nego diljem Europe, da naprosto temperature su bile proljetne.
a da sad imamo, ne samo da imamo zimske vrijednosti, nego su čak i niže od prosjeka za ovo doba godine. Tako da to je nešto što sa sobom nosi, dakle, ova klimatski krizna situacija, da ćemo tako nekako skakati iz ekstrema u ekstrem. Hvala ti za sad na ovom uvodu. Mi idemo na jedne reklame. Budite naravno i dalje s nama. Natrag ste uz emisiju Na dnevnoj bazi. Razgovaramo o trenutnoj situaciji s vremenskom prognozom na dubrovačkom području ponajviše, ali i u cijeloj državi sa meteorologinjom N1 televizije Teom Blažević. Naši stariji ljudi ovdje kažu za veljaču da je ona prevrtača, da je onako dosta neizvjestan mjesec. Je li to tako i posljednjih godina? Pa da, kaže se za veljaču da je prevrtljiv mjesec po tim vremenskim prilikama. Pa je, zato što ono na što trebamo računati, ne samo za veljaču, nego to vrijedi i za čak ove nekakve prve proljetne mjesece, da postoji mogućnost pa čak i izraženijih hladnih prodora da nam se recimo dogode i u ožujku i u travnju, kako smo recimo imali slučaj pretprošle godine, da smo imali čak i snijeg po nekim otocima u travnju. Tako da veljača je još uvijek zimski mjesec. Ali evo, ja sam danas pogledala nešto malo dugoročnije materijale. Oni kažu da bismo imali već tijekom idućeg tjedna ponovno osjetno toplije vremenske prilike. Tako da čini se da će stvarno veljača nekako pokazati u svoju prevrtljivu čud, da ćemo vrlo brzo imati zapravo, barem tako u ovim trenucima pokazuju prognostički materijali, kažem, to je još uvijek podložno promjeni ta situacija, da bismo imali tijekom idućeg tjedna više proljetne prilike, recimo. Tako da nije to ništa neobičajeno za veljaču. Kao što sam rekla, veljača je prvenstveno zimski mjesec, kojem priliči, dakle, hladnije vrijeme. Ovo je sad slučaj ipak nešto nižih temperatura nego što bi trebale biti, ali, kažem, ne bi nas trebali iznenaditi niti ti hladni prodori i u veljači i u travnju. Što više, dakle, opet naglašavam, globalno zatopljenje ne znači da ti hladni prodori neće izostati. Tako da, naprosto, to je nešto čemu se moramo prilagoditi. Kakva nam je trenutno evo situacija u ostatku države? Znamo da je u Dalmaciji, već smo spomenuli, osjet znatno niži od stvarne temperature radi naleta bure, ali evo kakva je razlika u odnosu na kontinent? Pa na kontinentu se situacija nešto smirila, mi smo imali dosta onako vjetrovit vikend, taj, dobro, ne samo mi, bilo je i po Dalmaciji velikih problema, velike materijalne štete uzrokovane olujnim naletima bure koja je doslovno rušila sve pred sobom. Ovdje je probleme stvarao vjetar sjevernog smjera. Sjeverac i sjeveroistočnjak su sad na kontinentu onako umjerenog intenziteta, malo su, dakle, oslabili, ali i ovdje, dakle, doprinose tom dojmu hladnoće, tako da je ovdje dojam onako zubatog sunca. Sunčano je diljem Hrvatske, negdje dijelom, negdje pretežno, ali posvuda vlada, dakle, posvuda su hladne vremenske prilike, posvuda je hladno. Ne samo na dubrovačkom području, nego na ostatku obale isto tako, osobito na dalmatinskom području, u ovim trenucima je bura izražena. Tako da, kažem, sve do srijede negdje će biti vjetrovite prilike, tek onda popuštanjem vjetra u onom drugom dijelu tjedna ipak bi nešto bile malo ugodnije vremenske prilike. U svakom slučaju treba se zaštititi, to je ono što hoću reći. Ovo je ipak prvi ozbiljni neki val hladnoće ove zime. To osobito trebaju, dakle, one osjetljive skupine ljudi, dakle, kronični bolesnici, osobito astmatičari, kardiovaskularni bolesnici, s obzirom na to da arterijski tlak, odnosno krvni tlak, varira ovisno o temperaturi, vanjskoj temperaturi, odnosno temperaturi zraka. Ne smijemo zaboraviti niti biljke, to je, mislim, osobito važno poljoprivrednicima. Pitali su me po Dalmaciji dosta često da li trebaju limune zaštititi i tako dalje. Recimo, te neko osjetljivije bilje, recimo agrumi osobito, nije ih loše malo utopliti ukoliko je to moguće,
i zaštititi od ovako snažnog vjetra, makar onim mrežama, ukoliko postoji ta mogućnost. I naravno ne smijemo zaboraviti niti životinje, osobito one koje su na otvorenom. Često im se u ovakvim okolnostima smrzne voda, pa evo, provjeriti da li im je voda smrznuta, naravno osigurati im dakle vodu, hranu i tako dalje. Da, ovi savjeti za poljoprivrednike svakako puno znače našim sugrađanima u dolini Neretve koji nas isto tako gledaju, koji su zapravo imali velikih problema ovo ljeto radi sušnog razdoblja, a sad su dobili drugi ekstrem. Da, u početku im je nekako vrijeme išlo na ruku, bilo je te kiše, bilo je te vlage. A evo sad da, problemi su uslijed vjetra, njima nije važno je li to bura, je li to jugo, snažan vjetar naprosto može oštetiti te poljoprivredne kulture, kažem osobito agrume. Kažem, nije ih loše zaštititi, utopliti ukoliko je to moguće, ali problem je, kažem, povoljnija će biti situacija od srijede jer će taj vjetar slabiti, tako da evo, možemo ih nekako utješiti, a dotad možda da pokušaju s ovim nekim načinom zaštite kakve recimo sugeriraju agrometeorolozi, možda da se dakle, pokuša s tim zaštitnim mrežama. Koliko ima istine zapravo u svim onim izrekama da smo praktički imali proljeće kroz 12. i 1. mjesec i da nam se sada ovo sve vraća upravo iz tog razloga? Pa ne bih ja rekla sada da nam se tu nešto vraća, nego bih rekla to, dakle više to povezala, naravno ne možemo jednu situaciju nikad dovoditi u vezu s klimatskim promjenama, ali itekako naravno cijela ta globalna situacija je važna. Kao što sam rekla, treba raditi na tom zaustavljanju klimatskih promjena, ublažavanju, odnosno i prilagodbi na iste. Ono što s čim se mi suočavamo i s čim ćemo se nositi u budućnosti, to su dakle te sve ekstremnije prilike. I kao što sam rekla, ti hladni prodori koji će se možda dakle pomicati čak i u te prve proljetne mjesece. Recimo u ožujak i u travanj, tako da će biti zanimljivo vidjeti kako će se tada situacija razvijati. To su nekakve stvari koje se mijenjaju, dakle, ovisno o klimatskim promjenama. Osim veljače prevrtače, izreka poznata uz ožujak je da imamo tri marčane bure. Je li se zadnjih godina to zaista tako pokazuje ili je drukčija situacija? Ima li ih manje ili više? E pa sad, to su dakle te nekakve pučke izreke, odnosno pučka meteorologija. Naravno, uzmemo je mi u obzir i u krajnjoj liniji simpatične su te izjave, ali naravno da se može dogoditi da ne budu tri marčane bure, može se dogoditi da bude samo dakle jedna, dvije i tako dalje. Vidjet ćemo, teško je sad to prognozirati na sezonskoj skali za mjesec ožujak, tako da ćemo tu nekako morati se još malo strpiti za tu nekakvu precizniju prognozu što se tiče ožujka. Ja mislim da ova bura sada, da je toliko napravila štete, da je nekako dovoljna, da možda da i ne bude tijekom ožujka bure, da nam je nekako i više nego dovoljno s obzirom na to koliko je napravila štete u priobalju. Apsolutno, i sve naše žurne službe imaju pune ruke posla posljednja 2-3 dana. Evo, svaki put razgovaramo i o činjenici kako nam se zemlja zagrijava obzirom na veljaču i datum koji nam jest danas, osim u Hrvatskoj. Kako je trenutno vrijeme u Europi, u ovom našem dijelu jugoistočne Europe? Je li to, možemo li ga nazvati nekim prosječnim vremenom za ovo doba ili je i dalje ispod prosječno ili iznad prosječno? Pa da, sad je ovaj naš dio Europe tu na udaru nešto hladnijeg zraka, tako da su sad temperature zapravo ispod prosjeka, ako to tako možemo reći, ali su stabilne prilike. Ali su stabilne prilike, zahvaljujući anticikloni, tako da je to nešto što obilježava u ovim trenucima ovaj naš dio Europe. Kažem, sunčane, suhe prilike, ali hladne. Možda to
pogoduje zimoljupcima i svima koji vole snijeg kojeg još ima, pa se nekako on zadržava da se ne topi naglo, a i možda nije loše u neku ruku jer znamo da sa nekakvim osjetnim zatopljenjem i naglim otapanjem snježnog pokrivača nam uvijek dođu poplave. Pa evo, to na neki način možda malo ove hladne prilike potpomažu činjenici da ne dođe do naglog otapanja tog snježnog pokrivača. Ali što se tiče situacije u ovom našem dijelu Europe, za sad je to, evo, kao i kod nas, hladno, suho uglavnom, temperature čak ispod prosjeka za ovo dobu. Da, prošli put smo razgovarali kako je veliki problem jer praktički nigdje nije bilo snijega, a sad se situacija bitno promijenila. Tako je, da. Evo, sad su zimske prilike kako mnogi priželjkuju s obzirom da su se i otkazivali bili skijaški aranžmani i da je bilo velikih problema. Na skijalištima nije uopće bilo snijega, vidjela se onako zelena trava umjesto snijega, to je stvorilo velike probleme. Tako da, evo, s jedne strane raduje nas što je stigla zima i priliči ovom dobu godine i zbog zdravlja i nekako je prirodno da je hladno u ovo doba godine. Nadam se samo da to neće nekako negativno utjecati na prirodu s obzirom da smo imali cijeli niz biljaka koje su se prerano probudile. Kolega mi je rekao da je u Dalmaciji procvjetala i maslina, što se nije nikad dogodilo tako rano, kaže on, koliko god evo radi već godinama, da se nije nikad dogodilo tako rano, da su se počele već i brati šparoge, da su procvjetali jorgovani, da se priroda probudila i sad ovako nekakvim naglim hladnim prodorom može se očekivati i mogu se očekivati problemi. Za sad nema nikakvih informacija o nekakvim većim štetama po Dalmaciji, ali strahujem od toga ukoliko se dogodi da bude ovakvih hladnih prodora recimo kasnije, kao što sam rekla, u ožujku i u travnju, da bi to moglo zapravo dosta naštetiti biljkama. Hoće li nam sada ovo što nam se u posljednje vrijeme događa, neke nagle promjene, nagli pad ili porast temperatura, hoće li nam to obzirom na sve uzroke koji, pa i samoga čovjeka i sve ono što se događa oko nas, postati jedna konstanta do daljnjega? Pa ja mislim da hoće, da je to nešto što naprosto na što se treba prilagoditi, na ove česte promjene, odnosno da idemo iz ekstrema u ekstrem. To je sad jedna nova klimatska situacija. Ponovno se tu sad dovodi u pitanje to koliko mi poduzimamo po pitanju tog ublažavanja klimatskih promjena i prilagodbe. Dosta malo, dosta tu sad mi malo djelujemo. I na globalnoj nekoj razini se nekako tu preslabo djeluje, tako da mi se čini da naprosto je to naša realnost, da ćemo se mi morati prilagoditi na te naprosto ekstremne prilike koje će biti sve češće, sve žešće i da je to jedna nova naprosto klimatska realnost. I sve toplija ljeta. Tako je, sve toplija. Znamo da je Mediteran nekako žarište klimatskih promjena. U klimatskim projekcijama ono što se predviđa, dakle, na našem području, na Mediteranu, je dakle, sušnija, toplija ljeta. Znanstvenici predviđaju povratak klimatskog fenomena El Niño ovu godinu, što bi moglo rezultirati time da bismo imali izražene toplinske valove već ovoga ljeta. A predviđa se da bi, recimo, 2024. mogla biti zapravo najtoplija godina, da bi čak možda mogla srušiti onu 2016. za koju znamo da je nekako na ljestvicama još uvijek najtoplija godina od kad postoje mjerenja. Jadran isto tako, zanimljivo je možda spomenuti da je tijekom cijele ove zime, dobro sad je bura malo izmiješala more, ali da smo sve do sad mi imali neobično visoke temperature i mora. Tako da je to nešto što isto ne smijemo zaboraviti, da je Jadran, odnosno naše more, isto tako na udaru klimatskih promjena. Da je to, da je zapravo upravo Mediteran proglašen najbrže zagrijavajućim morem i isto tako najslanijim morem. Da je to nešto s čim se suočavamo, da nam ta termoklina, odnosno granice toplog i hladnog mora se spušta i do 50 metara, kaže kolega da smo mjerili dakle, u rujnu
prošle godine tijekom rujna temperature stvarno, dakle, ne pamti i na dubinama naprosto je more toplo. Dakle, ne samo u onom površinskom sloju, nego i to su temperature od 20 stupnjeva na tim velikim dubinama i onda se događa da se riba povlači sve dublje, jer riba traži te hladnije slojeve i onda se ribari snalaze na razno razne načine, recimo bacaju dinamit da bi ribu preplašili, da bi se ona vratila gore i tako dalje. I tu se opet otvara pitanje, sad se povuklo pitanje ovog novog zakona o pomorskom dobru. Dakle, postavlja se pitanje zaštite našeg mora, da se uspostavi više područja takozvanih no-take zona u kojima bi bio zabranjen izlov, jer evo i posljednji izvještaj WWF-a koji se bave zaštitom prirode pokazuje, dakle, da je ribe sve manje u Jadranu, da je potrebna uspostava više tih no-take zona. I ja bih samo tu još rekla, ne samo više no-take zona, nego i strože kontrole. Dakle, u Jadranu, da nama, to je nešto što nama nedostaje, na to upozoravaju, dakle, morski biolozi stručnjaci, da nama fali kontrola i po pitanju nepropisnog nasipavanja morskog, odnosno nadohrane morskog dna i po pitanju, dakle, ovih ilegalnih izlova, odnosno lova na mjestima gdje je to zabranjeno. Ali i nekakvog održavanja normalnog života morskog svijeta, i biljaka i životinja. Znamo da zapravo i mi pojedinci možemo jako puno toga učiniti i koliko god često nazivali Jadran iznimno čistim i bistrim morem, itekako je onečišćeno kad pogledamo, to jest kad zaronimo duboko i kad vidimo što sve ronioci iz dana u dan vade iz njega. Tako je, kažu morski biolozi, stvarno vrlo realno opisuju situaciju da Jadran polako počinje nalikovati na baru i da je jedno to što se vidi onako kad gledamo taj površinski sloj, da oni naprosto rone, oni dakle istražuju, rade mjerenja i ono čemu svjedoče je da sad imamo, kažu, više manje tijekom cijele godine od sjevera do juga cvjetanje mora. Cvjetanje mora nije posljedica samo, vrlo ružno izgleda kad se to dogodi, znate i sami, i nije posljedica samo za zagrijavanja našeg mora, nego i čovjekovog lošeg utjecaja. Dakle, čovjek zagađuje, tu su dakle brojna ribogojilišta, tunogojilišta, dakle imamo dakle posljedice onečišćenja s njihove strane, tu su naravno kanalizacije, čovjek zagađuje. Dakle, to su neke stvari kojima bi trebali stati na kraj ukoliko stvarno ne namjeravamo taj Jadran pretvoriti u baru. Idemo samo za kraj našeg razgovora. Dakle, od sredine ovoga tjedna bura bi nam trebala popustiti. Tako je. Do srijede još negdje, dakle, imamo ovako jaku buru s olujnim udarima, a onda drugi dio tjedna manje vjetrovit. I kao što sam rekla, nagovještaj u ovim trenucima da bismo u onom tjednu iza imali, pa ja bih rekla, čak i proljetne prilike. Teja, hvala ti još jednom što si bila naša gošća. Nadam se sljedeći put kad se čujemo nećemo opet imati neku drastičnu promjenu vremena. Da, ja se isto nadam da ćemo pričati o nekim malo možda ugodnijim, ljepšim temama. Tako je. Hvala ti puno još jednom. Hvala vam. Mi smo stigli do kraja još jednog izdanja emisije Na dnevnoj bazi. Vi naravno budite i dalje uz program Libertas televizije i lijep vam pozdrav.